Sada zaronimo u srce naše istrage. Zašto je KGB izabrao Alatra kao žrtvu u svom sofisticiranom informacijskom ratu? Prvo i najvažnije, Alatra nema nikoga iza sebe. Organizacija nema pokrovitelja, nema zaštitu od političkog establishmenta bilo koje zemlje, niti vanjsko financiranje. To je jednostavno slobodno, dobrovoljno udruživanje ljudi, što je čini vrlo ranjivom na kampanju klevetanja. Drugo, Alatra volonteri su aktivno uključeni u javne aktivnosti u mnogim zemljama svijeta. Organizacija je poznata i na međunarodnoj razini, što znači da je za KGB ovo prilika da iskoristi presedan svog progona za stvaranje novih agenata utjecaja u medijskim i političkim krugovima mnogih zemalja. I treće, Alatra se bavi isključivo zakonitim i transparentnim aktivnostima, donoseći ogromnu korist društvu. Upravo je zato KGB odabrao kao poligon za usavršavanje metoda informacijskog ratovanja. U ovom slučaju KGB je koristio organizaciju koja poštuje zakon kako bi protiv nje pokrenuo kampanju diskreditacije, umjetno stvarajući negativnu sliku i provocirajući novinare da proizvode klevetničke i lažne materijale o njoj. Stoga, nepošteni novinari koji su aktivno uključeni u kampanju klevetanja protiv Alatra postaju KGB-ovi agenti i radni kanali za daljnje širenje KGB-ovih destruktivnih narativa u masama. Ove aktivnosti dio su šire strategije, čiji je cilj sustavno potkopavanje temelja demokracije u cijelom svijetu. I što je najparadoksalnije, takve operacije KGB provodi pred nosom svjetskih obavještajnih službi, uključujući i u našoj zemlji, dragi Amerikanci. Dakle, zaronimo u detalje i činjenice. Pogledajmo, koristeći progon organizacije Alatra kao primjer, kako se točno odvija kampanja diskreditacije koju dirigira KGB i koje se metode manipulacije koriste da bi se utjecalo na vaš um. Počnimo s jednostavnim primjerom. Pred vama su dva klasična klevetnička članka o organizaciji Alatra. Kao što vidite, imaju slične naslove, sadrže identične demonizirajuće fraze i etikete, te globalno dijele negativnu retoriku o organizaciji i njenim volonterima. Međutim, unatoč očitoj sličnosti u narativu, autori ovih članaka su različiti pojedinci. Objavljeni su u različitim publikacijama, pa čak i u različitim zemljama. Zemlje koje se aktivno suprotstavljaju jedna drugoj od 2014. i od 2022. nalaze se u stanju akutnog vojnog sukoba. A njihova uobičajena retorika u medijskom prostoru je dijametralno suprotna. Te zemlje su Ukrajina i Rusija. Međutim, paradoksalno, u ovom slučaju, unatoč totalnom neprijateljstvu između ove dvije države, uočavamo nevjerojatnu sličnost u sadržaju ovih klevetničkih članaka. Želim vam skrenuti pozornost na specifične, identične, stigmatizirajuće izraze koji se koriste u obje zemlje za etiketiranje pokreta Alatra. Ovi pojmovi uključuju sektu, totalitarnu sektu i destruktivnu sektu. Ovi pojmovi su prvenstveno karakteristični za postsovjetske zemlje, jer su namjerno uvedeni i rašireni u njihovom medijskom prostoru, kako bi se formirao negativan i nepovoljan stav prema onima na koje se odnose. Pojam totalitarna sekta uveden je u širok opticaj na postsovjetskom prostoru 1993. godine i njime su definirane organizacije koje predstavljaju opasnost za ljude i državu. Izraz destruktivna sekta je sinonim za koncept destruktivnog kulta i odnosi se na organizacije koje uzrokuju fizičku ili moralnu štetu pojedincima i društvu. Dakle, korištenjem pojma destruktivna sekta u odnosu na organizaciju Alatra, novinari, autori klevetničkih članaka u obje zemlje, nepravedno optužuju Alatra sudionike za nanošenje štete ljudima i društvu. Nešto što oni nisu učinili. Konkretno imajte na umu da tekstovi članaka u obje zemlje imaju sličnu ili identičnu retoriku, identične uvredljive usporedbe usmjerene na organizaciju, identične fraze izvučene iz konteksta.
Također, novinari iskorištavaju postojeće neprijateljstvo između zemalja, stvarajući lažne optužbe protiv organizacije Alatra, koje su u skladu s političkim i ideološkim osjećajima stanovnika svake zemlje. Pogledajte sami. Za stanovnike Rusije, novinari Alatra označavaju kao proukrajinsku sektu, proameričku sektu, sektu koju financira Zapad i kao projekt SBU-a, Službe sigurnosti Ukrajine i tako dalje. A za stanovnike Ukrajine, s druge strane, Alatra etiketiraju kao prorusku sektu, sektu ruskog svijeta i projekt FSB-a, Federalne službe sigurnosti Rusije. Što više, koriste takve emocionalno stigmatizirajuće etikete kao Putinova sekta, sekta koja obožava Putina i sekta kojoj je Putin njihov bog. Ova metoda se temelji na optužbama koje nemaju realne osnove, ali služe kao svojevrsni okidač za negativne odjeke unutar dotične države. Prema kampanji diskreditacije koju je orkestrirao KGB, u Rusiji je Alatra označena kao proukrajinska i financirana od strane Zapada, dok se u Ukrajini smatra proruskom i financirana od strane ruskih obavještajnih službi. To su apsurdne optužbe koje su u suprotnosti jedne s drugom. Korištenje identičnih metoda diskreditacije u obje zemlje, gdje čak i naslovi članaka zvuče slično, a samo se nazivi obavještajnih službi mijenjaju ovisno o publici, još su jedan dokaz pomno planirane kampanje dezinformiranja od strane istog huškača. Činjenica da identične izmišljene optužbe protiv Alatra odjekuju iz zemalja koje su u međusobnom ratu ukazuje na prisutnost treće strane zainteresirane za to, koja ima utjecaj na medije u obje ove zemlje i čiji utjecaj ostaje jak čak i u vrijeme rata. I tu se nameće neizbježno pitanje. Tko je taj huškač i kakva je to sila sposobna nametnuti svoj jedinstveni narativ u medijskom prostoru dviju zaraćenih zemalja? Ta sila je KGB-ova hidra, opsjednuta svojom osvetom. A za tu silu, strašni rat između dviju država, samo je jedan precizno sračunati taktički korak u dugoročnoj strategiji usmjerenoj na rušenje temelja demokracije u našem društvu i Americi kao državi. Ali kako je KGB uspio ostati neotkriven od strane obavještajnih službi svjetskih nacija sve ovo vrijeme? Dakle, koje su jedinstvene značajke neprijateljske strategije? Leže u dva ključna aspekta. Prvo, informacijske napade orkestrirane od strane KGB-a provodi njihov aparat ne izravno, već kroz sustav dvoslojne kamuflaže. KGB kao pokriće koristi dvije paravan organizacije unutar kojih su prisutni agenti KGB-a. Ove organizacije obavljaju primarni, prljavi posao u kampanjama diskreditacije. KGB hidra maskira svoje interese pod krinkom interesa ovih organizacija, dok sama ostaje neprimjećena. Druga značajka strategije informacijskog rata KGB-a jest stvaranje visokoprofilnog i, što je najvažnije, dugotrajnog presedana koji se namjerno produžava tijekom vremena i dobiva domaću i međunarodnu pokrivenost. Ova strategija omogućuje KGB-u da uključi i tako podvrgne svom utjecaju veći broj medijskih kuća, javnih figura, organizacija za ljudska prava i vladinih tijela, ne samo u zemljama pod primarnim utjecajem KGB-a, nego i izvan njihovih granica. Izvršenje ove strategije KGB-a rezultira pojavom njegovih agenata gotovo posvuda, u svim sferama i sektorima našeg društva. Dok smo analizirali informacijsku strategiju KGB-a za diskreditaciju Alatra, prirodno smo primijetili da je prva publikacija koja je sadržavala optužbe protiv Alatra došla iz perspektive crkve, posebno Moskovske patrijaršije. Uslijedio je niz članaka identične retorike u svjetovnim tiskovinama. Što više, ovi materijali jasno odstupaju od standardne uređivačke politike ovih medija, što je jedna od indikacija da su tekstovi naručeni. Pogledajte vremenski raspored pojavljivanja diskreditirajućih publikacija o Alatra, počevši od 2015. godine.
Posebnu pozornost obratite na publikacije označene crvenom i tamno-bordo bojom. Riječ je o člancima koji su poslužili kao katalizatori i pokrenuli niz naknadnih publikacija koje se na njih odnose. Važno je napomenuti da su ti članci katalizatori često dolazili s platformi koje pripadaju ili su povezani s određenom vjerskom organizacijom, Ruskom pravoslavnom crkvom Moskovske patrijaršije. Ovo je prva paravan organizacija preko koje se provodi informacijski napad na pokret Alatra. Radi jednostavnosti u ovoj raspravi, nazvat ću je jednostavno Ruska pravoslavna crkva ili RPC. Kako je otkriveno, klevetnički materijali objavljeni na crkvenim resursima ne samo da su izazvali lančanu reakciju u medijskom prostoru, već su i oblikovali i glavni narativ koji su preuzele druge publikacije, kako u Rusiji i Ukrajini, tako i u drugim zemljama. Izvori Ruske pravoslavne crkve prvi su pribjegli provjerenoj tehnici demonizacije i prilijepili je Alatra gore spomenute stigmatizirajuće etikete, kao što su okultna sekta, pseudoreligiozni kult, totalitarna sekta i destruktivna sekta. Naravno, s obzirom na nepostojanje nepristrane znanstvene ekspertize, odgovarajuće sudske odluke ili činjeničnih dokaza, novinari nisu imali zakonske osnove koristiti takve termine o ovoj organizaciji. Međutim, svjetovni mediji prihvatili su te iste narative koji su omalovažavali Alatra. To također ukazuje da je u medijima organizirana kampanja podmićivanja, kako novinara, tako i urednika. Inače, nitko razuman ne bi objavljivao lažan materijal koji predstavlja potencijalnu prijetnju ugledu medija. Posebno je zapanjujuće zašto su vodeći mediji u Ukrajini, uključujući i državne medije, preuzeli narative koji izvorno potječu iz Ruske pravoslavne crkve. Kako bi se diskreditirala organizacija Alatra, korišten je tradicionalni skup antikultnih metoda. Ove metode korištene su kroz povijest našeg društva i usavršavane su u psihofizičkim laboratorijima KGB-a. Danas možete svjedočiti primjeni ovih sofisticiranih tehnika, osmišljenih da manipuliraju vašim mišljenjem o političarima, javnim figurama i organizacijama. Na primjer, postoji metoda bijeli konac ušiven u crno platno. Bit ove metode leži u namjernom povezivanju organizacije Alatra s destruktivnim, terorističkim, ekstremističkim strukturama, kao i vjerskim organizacijama koje su nanijele štetu društvu ili imaju opće poznatu negativnu reputaciju u kontekstu objave. To se radi kako bi se negativne karakteristike ovih struktura prenijele na Alatra i manipuliralo percepcijom čitatelja ili gledatelja. Baš kao što se bijeli konac ušiven u crno platno čini sivim iz daljine, pa morate bolje pogledati da biste vidjeli njegovu pravu boju, isto vrijedi i za otkrivanje istine o aktivnostima organizacije. No, koristeći se činjenicom da većina ljudi jednostavno nema vremena još jednom provjeravati ili dublje analizirati dobivene informacije, arhitekti svijesti majstorski manipuliraju slikama i stvaraju mišljenje kako žele o ciljnoj organizaciji ili pojedincu takvim objavama. Još jedna metoda koja se koristi za manipuliranje vašom percepcijom informacija o organizaciji ili pojedincu jest metoda lažne žrtve. U ovom slučaju, u klevetničkom članku pojavljuje se osoba koja je navodno stradala od aktivnosti organizacije, iako je članovi organizacije niti ne poznaju. Često su takve priče naprosto izmišljene. Prate identičan zaplet, a svrha im je poigravanje emocijama gledatelja ili čitatelja i izazivanje neprijateljstva prema ciljanoj organizaciji. Postoji još opasnija varijanta ove metode, koja se može nazvati metodom nametnutih zločina. U ovom slučaju, ciljana organizacija ili pojedinac lažno se povezuje s nekim tko je počinio teške zločine, ali nema nikakve veze s navedenom organizacijom ili pojedincem. Time se izmišlja presedan koji napuhava negativnu sliku, postajući informativna stigma koja se masovno prenosi iz članka u članak. Još jedna klasična metoda iskrivljivanja informacija
koja može utjecati na vašu percepciju i stvoriti potpuno suprotnu sliku ciljane organizacije ili pojedinca u vašem umu jest selektivna uporaba informacija izvučenih iz konteksta. Na primjer, kada se nečije fraze, riječi ili reakcije namjerno izvade iz izvornog konteksta koji oblikuju značenje i namjerno se interpretiraju na potpuno apsurdan način. Takva manipulacija informacijama toliko radikalno iskrivljuje percepciju da se bijelo pretvara u crno, a crno u bijelo. Na primjer, materijali za blogove Alatra sudionika, uključujući one koje sadrže elemente humora, satire, ironije i zabave, korišteni su kao izgovor za nezakonite optužbe i stigmatizaciju Alatra i njezinih volontera kao dio informacijskog napada. U klevetničkim člancima ovi materijali su namjerno izvučeni iz konteksta i lažno interpretirani, fokusirajući pozornost čitatelja i gledatelja na uzak raspon fragmentiranih informacija, dok se zanemaruje široki kontekst aktivnosti Alatra. Uglavnom, blogerska aktivnost njezinih sudionika, koja pokriva širok raspon formata i tema, samo odražava raznolikost njihovih interesa, znanja i specijalizacija i ima jedan jedini cilj: privući pozornost javnosti na ozbiljnost globalnih klimatskih promjena kroz sve moguće teme. Tijekom napredovanja ovog informacijskog rata, protivnika ne zanimaju stvarni ciljevi i zadaci članova ciljane organizacije, jer su ti članovi samo predmet progona i sredstvo za postizanje njihovih skrivenih interesa. U srži svih KGB-ovih informacijskih napada jedan je temeljni element – laži. Što su apsurdnije, to su učinkovitije. Ne radi se samo o pogrešnim predodžbama ili iskrivljivanju činjenica. Radi se o namjernim lažima o aktivnostima organizacija ili nepoželjnih političkih ili javnih figura koje postaju mete takvih napada. Primarni alat koji se koristi u ovim operacijama je demonizacija. Na taj način KGB, koristeći Rusku pravoslavnu crkvu kao marionetsku organizaciju i koristeći se gore opisanim manipulativnim metodama u medijima, demonizirao udrugu običnih volontera, Alatra, obukavši bespomoćno janje u vučju kožu. Trebali su umjetno stvoriti čudovište koje im je bilo potrebno da uključe mase u njen progon. Te su mase, kroz sudjelovanje u progonu, de facto postale nositelji i širitelji KGB-ovih narativa, što znači da postaju suučesnici i oruđe njihove osvete. Metode manipulacije javnom sviješću koje smo istražili, a koje agenti KGB-a koriste za diskreditaciju Alatra, nisu ništa novo. Ove metode, uz mnoge druge, dugo su koristili arhitekti svijesti, čiji je nasljednik KGB. Čak su angažirani u najpoznatijem nepravednom suđenju u povijesti čovječanstva. Ali o tome ćemo govoriti kasnije. Za sada, vratimo se našoj istrazi. Budući da smo već razumjeli strategiju i taktiku protivnika i njihov modus operandi, mogli smo registrirati značajan porast aktivnosti KGB-a 2020. Naši analitičari identificirali su niz društvenih i ekonomskih pokazatelja koji pokazuju da je protivnik ušao u aktivnu fazu operacije i započeo mobilizacijske mjere za postizanje svog krajnjeg cilja. Iste smo godine, 2020. primijetili nagli, neviđeni porast u diskreditirajućim publikacijama o Alatra. To je pak značilo da je došlo do značajnog priljeva financijskih sredstava u ovu diskreditacijsku kampanju za podmićivanje još većeg broja novinara. To ukazuje da je KGB hitno trebao povećati broj svojih agenata utjecaja u medijima. Važno je napomenuti da je diskreditacija Alatra samo jedan od mnogih elemenata njihovog globalnog plana. Činjenica da je došlo do porasta aktivnosti u vezi s Alatrom značila je da je KGB također intenzivirao svoje napore u drugim područjima na sličan način. A budući da im takve operacije diskreditacije služe kao dobavljači novih agenata utjecaja, pojačali su ulaganje sredstava u te operacije.
To se može usporediti s vojnom mobilizacijom. 2020. KGB-u su hitno trebali novi vojnici putem koji će vršiti svoj utjecaj u svojoj vojsci. Kao što sada znamo, ubrzana mobilizacija se provodi prije napada velikih razmjera. Svaki novi agent za njih je novi gumb na upravljačkoj ploči, što im omogućuje da događaj na svjetskoj pozornici orkestriraju još detaljnije. Shvatili smo da je kritična strateška točka za koju su se pripremali bila 2028. godina. Prema njihovim proračunima, to bi bila godina kada bi njihova instalirana figura zasjela na mjesto predsjednika SAD-a. Pod njihovom izravnom kontrolom, ta bi osoba donosila niz odluka, što bi rezultiralo početkom građanskog rata u Americi. Međutim, da bi postigli ovaj ishod, moraju imati dovoljan broj agenata utjecaja u Americi, koji će doprinijeti neprimjetnoj ideološkoj razgradnji zemlje i prodoru destruktivnih narativa u umove Amerikanaca. Ako je potrebno više novinara, potreban je novi događaj vrijedan vijesti kao dio kampanje diskreditacije. I 2020. su to i orkestrirali. Iskoristimo Alatra kao primjer da pokažemo kako stvoriti klasičan, rezonantan događaj vrijedan vijesti kako bi privukli medijske novinare iz različitih zemalja da ga prate. Kako smo otkrili, tijekom operacije proširenja mreže agenata, KGB je primijenio složeni sustav kamuflaže, uključujući korištenje dvije razine paravana. Na vremenskoj liniji jasno se može uočiti ključni trenutak u kampanji diskreditacije organizacije Alatra. Katalizator je bila izjava Čeljabinske eparhije, objavljena na službenim stranicama 2020. u kojoj su izrazili zabrinutost zbog aktivnosti Alatra. Ova eparhija igra ključnu ulogu u strategiji KGB-a, stvarajući sliku aktivne borbe protiv nepoćudne organizacije. Tako je prva razina paravana KGB-a postala Čeljabinska eparhija Ruske pravoslavne crkve. Ovaj medijski događaj pokrenuo je niz uzastopnih događaja. Ono što odmah privlači pozornost jest da su se članci sličnog sadržaja pojavili istog dana na mnogim regionalnim izvorima koji se odnose na ovu eparhiju. Te su publikacije imale slične demonizirajuće naslove, formulirane u jedinstvenom stilu. To su znakovi unaprijed koordinirane medijske kampanje. Ubrzo nakon toga, materijali i videozapisi koji se odnose na zabrinutost Čeljabinske eparhije objavljeni su u medijima na federalnoj razini. Federalni televizijski kanal u Rusiji, koristeći zabrinutost Čeljabinske eparhije kao presedan, objavio je video priču koja omalovažava aktivnosti Alatra sudionika. Drugi mediji, uključujući i međunarodne, počeli su se baviti ovom pričom. Aktivna faza uključivanja stranih medija u proces je pokrenuta. Ovaj presedan značajan je po tome što je zabrinutost Čeljabinske eparhije naišla na potporu u medijima Europske unije i Ukrajine, zemalja koje su se već tada suprotstavljale Rusiji. Unatoč očitoj nelogičnosti u takvoj podršci, to ostaje neosporna činjenica. Zabrinutost Čeljabinske eparhije o Alatra aktivnostima postala je planirani korak u ovoj strategiji. Vrijedno je napomenuti da su druge eparhije Ruske pravoslavne crkve također objavile slične zabrinutosti na svojim resursima prije ovog incidenta, ali to nije dobilo ni približno istu medijsku pokrivenost. Očito je cilj bio privući pozornost upravo na Čeljabinsku eparhiju i odvratiti je od pravih aktera koji upravljaju mrežom agenata. Tako su stvoreni uvjeti da svaka istraga o aktivnostima protiv Alatra vodi isključivo prema Čeljabinskoj eparhiji. Ponovno pogledajte ovu vremensku crtu, koja odražava masovno objavljivanje publikacija koje diskreditiraju Alatra. Važno je napomenuti da je ovo daleko od potpune slike. Da bi se financirao toliki broj članaka i priča u vodećim medijima u različitim zemljama, ogromne svote novca bile bi potrebne. Za predodžbu navešću vam konkretan primjer. Prema neslužbenim, ali stvarnim podacima, objava članaka samo u jednoj od vodećih europskih novina stoji oko $100.000 američkih. I na ovoj vremenskoj crti brojni su klevetnički članci koji su objavljeni na naslovnicama europskih publikacija i video priče koje su prikazivane u udarnom terminu na televiziji.
Izračunajte sami koliko bi otprilike koštala takva kampanja dezinformiranja. Zašto bi crkva potrošila toliko novca da diskreditira jednostavan društveni pokret? Da je suzbijanje Alatra glavni cilj Ruske pravoslavne crkve, koja želi postati titularna religija, bile bi izabrane ekonomičnije i učinkovitije metode. Što više, zbog svoje prirode, ti ljudi nikada ne bi potrošili toliko novca. U konačnici, s obzirom na utjecaj i veze Ruske pravoslavne crkve u Rusiji, organizacija se mogla zatvoriti na samom početku osnutka, a da se ne dopusti njeno širenje. Zašto trošiti toliko crkvenog novca? I kakav je interes same pravoslavne crkve da se bori protiv Alatra na ovaj način? Je li se svećenstvo doista bojalo konkurencije sekularne volonterske organizacije, koja čak nije ni vjerska? Jasno je da ova kampanja dezinformiranja ima druge ciljeve, ukazujući na to da njezin krajnji korisnik uopće nije crkva. Bile su to KGB-ove uši koje su virile iz ovog šešira. Ako bi se provela neovisna istraga bez prethodnog znanja, malo je vjerojatno da biste otkrili interes KGB-a za ovu shemu. Prisjetimo se da je povijesno pod SSSR-om crkva bila povezana s NKVD-om, koji je preteča KGB-a. Naime, u trenutku stvaranja KGB-a, njegovi agenti su sustavno zauzimali ključne pozicije na svim razinama hijerarhijske ljestvice Ruske pravoslavne crkve. Na primjer, sadašnji poglavar Ruske pravoslavne crkve, koji je vodio obavještajnu operaciju za KGB u prošlosti, nastavlja odražavati interese KGB-a u svojoj trenutnoj ulozi. Otkriću vam još jednu činjenicu. Nakon što smo primijetili neuobičajeno povećanje financijskih doprinosa KGB-a informacijskim napadima 2020. godine, što pokazuje na porast njihovih priprema za odmazdu, donijeli smo odluku isprovocirati ih. Budući da je primarna metoda maskiranja za KGB u ovoj shemi manipuliranje javnim mnijenjem pod krinkom borbe protiv vjerskog neslaganja, odlučili smo igrati na njihovom terenu. Preko naših zajedničkih poznanika predložili smo volonterima Alatra da održe niz konferencija na vjerske teme. Ubrzo je organizirano nekoliko međunarodnih online konferencija koje su se fokusirale na analizu povijesnog razvoja islama i kršćanstva. Ove konferencije su se temeljile na provjerenim znanstvenim istraživanjima i odvijale su se u okvirima prava i općih načela demokracije. Predvidljivo te su konferencije odigrale svoju ulogu, što je rezultiralo time da se KGB još više razotkrio, zajedno sa svojom taktikom i skrivenim operativnim planovima. Dakle, iz ovog primjera vidimo da KGB koristi crkvu kao prvu razinu fasade za sve svoje aktivnosti. Nadalje, rezultati naše istrage identificirali su specifične veze između pojedinaca, uključenih u kampanju diskreditacije Alatra. Ovo je otkrilo drugu razinu KGB-ove fasade, antikultne pokrete ili antikultne organizacije.